sam ti reći. Tako rijeke, ptice ne lete, još nekog čeka. Nevjesta jedna, nevjenčana, nedjelja nedočekana, jedna duša u Boga. Čeka me još Stipe iz Komina, a on već 20 dana čeka za ove terapijance. A vi ne želite to. Ako sad to ne napravite, onda ćete cijeli život ostati u ležećem položaju.